Tvrtko prvi rođen je kao sin kneza Vladislava, koji je bio brat Stjepana II. Kotromanića, posljednjeg bosanskog bana. Međutim, Jelena Šubić je bila iz hrvatske vladarske obitelji Šubića. Što znači da Tvrtko zbilja u svojim venama jeste imao krv hrvatskih vladara. Šubići, vrlo ugledna i moćna hrvatska familija. Kotromanići, bosanska dinastija. Ali njegova baka, Jelisaveta, bila je kćerka srpskog kralja. Nakon smrti posljednjeg Nemanjića, Uroša Nejakog, kralja Srbije, nije bilo direktnih muških potomaka, nasljednika. Onda je Tvrtko prvi polagao pravo da preko svoje bake, koja je bila Nemanjić, da preuzme i srpske zemlje.